E, ovo će tebi sad, Marko, biti najzabavniji dio. A vjerujem i našim gledateljima. Mi zapravo izaberemo nekoliko fotografija s tvojeg Instagram profila i onda ih ti komentiraš. Ajde. Okay, ajde. 3, 4. Sad krećemo s prvom. Što je to, gdje je to? Piše Požega. Pa to ti je bilo ove godine u Požegi na Urea Festu, gdje sam predstavio svoju novu pjesmu Sreća. Uh-huh, bilo dobro? Bilo je top. Dobro si ispao, zato si stavio tu fotografiju. Čekaj. Znači, ono kad si toliko jak da ti ekipa trga plakate po Zagrebu. Hvala vam, hejteri, sad znam da sam uspio u životu. Ma dobro, to je palo zbog jakog vjetra, vjerojatno. A nije, gledaj, bio sam se vozio, kak se zove, po jednoj ulici u Zagrebu, Savezne Republike Njemačke. I bilo je 4 mojih plakata za redom istrganih, onak. Netko te stvarno... A dobro... Kak se zove, sve je to normalno, ali ono... nemojte širiti mržnju, samo ljubav. Da, znaš, a kak je općenito kad tako ono, dobro, te sve danas preko interneta... Ma ja ste vječno viku na te ne, stvari, to, to ti je meni skroz normalno. Da, okej. Okay. Meni ti to ništa ne dira, evo. Sam bilo mi je fora kad sam vidio to, jer to mi je bio sam jedan pravi pokazatelj da ovo sve što sam u životu do sad napravio, da mi je dobro. Da si na dobrom putu. Može. S tobom sve je sreća, baš je lijepo. Baš je sretnica, Nela. Bila je jučer... Ozbiljno sam to napisao. Molim se. Vidi ga. Jako te nahvalila, rekla da pišeš super glazbu za njene pjesme i sve. Ona isto jako lijepo piše i jako lijepo pjeva. Mislim, ne smijem ništa drugo ni reći. Znaš šta bi bilo? Što je ovo? To je bilo još dok nisam imao kose. To smo, moj dragi prijatelj, odnosno moj brat, kako ga ja tako zovem, i moj najbolji prijatelj od svih pjevača. Prijatelja, Jure Brkljača. Ja u tvrđavi Svetog Mihovila na tonskoj probi čekamo koncert na kojem smo nastupali. Vidi se da vam je jako zabavno. Pogodilo je super, tebi. Bilo je top. Da. Super. Kada smo na Havaju. Sve to? To su ti moji dragi kolege i prijatelji s kojima ja radim sve svoje pjesme. Dobro. Ovaj skroz lijevo, to je Aleksandar Čubrilo, tekstopisac. Razmišljaš o brkovima, Marko? Pa zapravo tad sam imao brkove, valjda. Pa je ta aplikacija prepoznala da je imao kojiš polo. Dobro. Samo što su mi na ovoj slici gušći. A vidi nas! Pa vidi nas, kad smo to bili? Ja sam smio to staviti. prije koliko je to? Pa nemam pojma, to je tamo kad se ti vratila. Ja isto mislim kad sam se vratila. Vidi kako nam je zabavno. Da, baš je bilo tope. Da, fali nam Nela, gledaj kak te lijepo gleda. Bome. Ništa, Marko, hvala ti što si nam bio gost. Baš mi je lijepo bilo dan za danom. Prvo Nela, pa ti. Sutra ćemo ti doći oboje, prije koncerta. Prije koncerta, malo da se podružimo. Nema ta karantena prije koncerta. Ne, šalim se, doći ti meni sutra. Tako je, u prvi red, kao što si rekao, ne znaš što si napravio. I moraš znati sve pjesme, ja ću te gledati cijelo vrijeme, ako ne budeš znala. Može, znači sad uđem u auto i odmah 1, 2, 3, 11. Pa dobro, do sutra ću naučiti, okej. Pa nije valjda da već neke ne znaš. Hvala ti, Marko, što si bio naš gost u Bobru HR-u. Dođi nam opet. Budem. Da, s novim nekim pjesmama i s dojmovima s koncerta i vidimo se. Hvala ti. Hvala tebi.